Vlada je odlučila da stopu PDV-a sa 17% poveća na 19%, očekujući priliv u budžet od oko 40 miliona eura. Premijer Milo Đukanović kazao je da se zbog socijalnih i političkih razloga u ovom momentu ne može ići u ozbiljnije restrikcije plata i penzija, te je jedini izlaz, kako kaže, bilo povećanje PDV-a. To je instrument kojim jedna država i jedna vlada privlači investitore. I zbog toga sam bio veliki protivnik podizanja nivoa tih stopa, očekujući da kada kriza prođe, a kriza, ponavljam, nije trajno stanje, ona dolazi i prolazi, kada kriza prođe da ćemo opet biti najspremniji za brzi prihvat interesovanja stranih investitora. Povećanje PDV-a neće samo negativno uticati na privlačenje investitora, već će i cijene značajno porasti, ocjenjuju poznavaoci ekonomskih prilika u zemlji. Teško je očekivati, kažu, da će trgovci teret preuzeti na sebe i smanjiti trgovačke marže. PDV se u nekoliko puta pojavljuje u okviru formiranja konačne potrošačke cijene za potrošače, tako da ja očekujem da će sa još zaokruživanjem povećanje cijena biti oko 5%, što će onda značiti jednu poveliku inflaciju, pa mogli bi da dođemo i do 8. Iz Ministarstva financija ipak poručuju da povećanje PDV-a neće značajnije uticati na standard građana, jer, kako navode, niža stopa PDV-a od 7% se ne mijenja, a ona se obračunava na proizvode koji čine oko 50% potrošačke korpe. To uopšte nije tačno. Ostaje stopa od 7% na osnovne proizvode, što znači na osnovnu veknu hljeba, onu od 70 centi, i ostaje na osnovnu vrstu mlijeka, onog iz kese, koju u stvari ja ne znam koliko građana uspije da kupi mlijeko iz kese. Ostalo sve, na sve ostale proizvode i mliječne i na svaku drugu vrstu hljeba osim vekne od 70 centi, na sve drugo se to odnosi. Da povećanje PDV-a nije dobar potez koji će značiti povećanje cijena, smatra i predsjednik Crnogorskog turističkog udruženja Žarko Radulović. Jer 2% nije možda veliki procenat, međutim, znajući nas, od tih 2% sve će poći 5 do 10% gore. I turisti, ajde, nekako će pregurati to, ali patimo svi ostali koji živimo u ovoj državi. Ima ljudi koji su i danas već u nezavidnoj situaciji, ovo će sigurno biti udar na sve robe široke potrošnje. Da povećanje PDV-a neće imati očekivane efekte, smatraju i ugostitelji, jer će se, kako kažu, smanjiti potrošnja. Ja neću dižem cijen i nadam se niko od mojih kolega. A mi ćemo da istrpimo taj udar. Sad mali, ali opet to je puno na ovu skupoću. Ja ću se potruditi da držim iste cijene od jeseni, čak ja računam će biti još gora situacija od jeseni, tako da ću morati da se izborim za bolje nabavne cijene, da bih mogao i ja da spustim cijene, da bih imao goste. I ranije su u više navrata povećanje PDV-a kritikovali sindikati, brojni privrednici, ali i analitičari. Najavljeno je da će nova stopa PDV-a biti privremenog karaktera.